Ova zima opet pokazuje koliko klimatske promjene drastično i nepovoljno djeluju na našem području. Pravih hladnih zima od studenog i prosinca do sječne veljače nema već nekoliko posljednjih godina, a pretoplo vrijeme ne pogoduje ratarstvu, povrtlarstvu i očarstvu, pa samim tim i pčelarstvu. Biljke su na neki način zbunjene, pa se ratarske kulture prerano razvijaju, vočke počinju sve više pupati, što znači i rani izlazak pčela. Ovo je za nam pčelare smrt jer počnu zaležu ako se zazimi naglo ona će leglo neće napustiti odlazi med će se pojesti meda samo dalje ima ali ona neće leglo napustiti onda ugiba I onda kaže evo ugled mi čele a meda ima iskusni pčelar iz Antunovca, 80-godišnji Josip Bazina, upozorava kako se mora gotovo svakodnevno voditi računa o košnicama i aktivnostima na pčela. Treba pregledati pčelu kad je toplo, makar deset, ispod deset ne mogu otvarati košnicu jer ćeš onda nastradati još gore i onda treba med primakniti ili nju primakniti prema medu. Ali treba paziti da se ne ugasi u, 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 u guši matica ili zropi ili pričisne. A inoče ovako, nekad je bio snijeg i najbolje, kad je u mjesec dana, da bude jedan dan toplo, onda one odu očice se, dođu nazad, odu u klupko i Bog se veselio. No, svježi pelud i dovoljno hrane, matici su znak da može pojačano razvijati leglo i lako će se stvoriti prelika površina legla za ovo doba godine. Ako ili kad u ožujku ili travnju opet jako zahladi, pčela će se oko legla zviti u klupko kako bi osigurali dovoljno topline za razvoj, a potrebi hladnoća dulje vrijeme, klupko se neće pomicati za hranom, iako je u košnicima dovoljno što može prouzročiti slabljenje zajednice ili njeno potpuno stradanje. Negativno je zato što kada matica počne nesti i ona zanese leglo i ako zazimi slučajno ona više ne napušta leglo, i tu ona onda i pčele. A prije to nije moglo biti tako. Jer kad bude snijeg i onda ako bude za mjesec dana ili četrešt dana, najviše, bude par dana, jedan dan, dva dana, coplo malo, onda ona izađe kao let, očisti se, da ne unutra ne upravlja svoje i vraci se nazad i opet mir, pregledaš, kasnije dođe, daš pogaču ili ja prehranjivam sa pogačom i bude dobro. A sad je ovo zlo. Pčelari dakle moraju posebno voditi računa o prihranjivanju, iako je ishod u konačnici ipak neizvjestan. Ako se ostavi malo hrane unutra i ne vodiš računa, kad, ako zatopli, pa da vidiš ti unutra je hrana, je li ima dovoljno, da ne ide masar, ne znam, ljevo ili desno, Jer obično bude tamo ljevo i desno je med i ovaj, hrana, pelud, a onda se treba primat med da ona ima da ne ide ustrajno samo gdje će biti hladnije. obično budu evo, kod mene tu se da primi, na istočnoj strani se većinom bude Ni, neće tamo ići na sjever i idi zapad ne znam čega i kod mora se voditi računa gleda se hrana se primakne ako nema dosta hrane već pogaću nadajmo se kako vremenske prilike na kraju ipak neće previše nauditi pčelama ostvareni prinosi domaćeg kvalitetnog meda, pa samim tim zakon ponude potražnje određivat će u konačnici i njegovu cijenu. Pčarari se nadaju kako će se i konačno regulirati uvoz nekvalitetnog meda, odnosno njegovih pripravaka iz Kine, Poljske i drugih zemalja koji se po puno jeftinim cijenama uredno nude po velikim trgovačkim centrima.